Stručni timovi Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja utvrdili su kako se u Račinovcima nalazi 1200 kuća koje su bile izložene djelovanju vode, a do danas su 32 objekta označena opasnima po život. Nadzor se u tom naselju neće moći provesti do kraja jer je jedan dio kuća i dalje nedostupan zbog vode. Nakon što se voda povuče i provedu sanitarne mjere, stručni će se timovi vratiti na to područje. Prema kartama Državne geodetske uprave na području naselja Strošinci, 452 zgrade bile su izložene djelovanju vode, a 5 ih je označeno opasnima za život. U naselju Đurići, u kojem je pregledano 271 objekat, niti jedan nije označen opasnim po život. U naselju Posavski Podgajci, u kojem je 330 zgrada bilo izloženo djelovanju vode, za sada je jedna zgrada proglašena opasnom po život, a ostalo je nepregledano 10 zgrada koje su nedostupne jer su još pod vodom. Elektronički upisi u srednje škole uvedeni su u hrvatski upisni sustav prošle godine. Po mišljenju nastavnika i roditelja već su prve godine pokazale svoju praktičnu stranu. 26.6. započinju ovogodišnji odabiri obrazovnih programa putem e-upisa. Učenik putem posebne aplikacije odabere program i obavi prijavu. Prema uspjehu učenika sustav će priznati prijavu određenoj školi i potvrditi da je učenik primljen. Nakon obrade prijava slijedi objava rezultata. Ukoliko ima nekih problema, uputno je javiti se osnovnoj školi. U pravilu sustav je dobro primljen jer pojednostavljuje upise posebno za učenike udaljenih sela koji štede na obilascima škola. Jedini prigovor učenika na e-upise išao je na račun činjenice da nema pravog i prvog kontakta sa školom tijekom upisa, no struka kaže da taj emocionalni aspekt nije usporediv s racionalnim prednostima koje e-upisi nude. Drugi lipnja obilježava se kao dan Županije Osječko-baranjske, a tim je povodom u Hrvatskom narodnom kazalištu održana svečana sjednica Županijske skupštine. Uoči sjednice u prostorijama Županijske uprave dodijeljene su nagrade za životno djelo zaslužnim pojedincima te godišnje nagrade za izniman uspjeh u prethodnoj godini. Za izniman doprinos na polju znanosti nagradu je dobio profesor emeritus Anton Petričević, u području prosvjete Stjepan Cokon, u području tehničke kulture Ladislav Keller te Mile Dumančić za područje tjelesne kulture i sporta. Godišnje nagrade dobila je tvrtka Baranjski voćnjaci za uspjeh u gospodarskom području. U području kulture zaslužile su je Jasminka Najcer Sabljak i Silvija Lučevnjak, te za iznimni uspjeh na polju tjelesne kulture i sporta Teniski klub Osijek. U srijedu i četvrtak provodit će se u 21. osnovnoj školi diljem Hrvatske nacionalni preventivni projekt MUP-a i Ministarstva znanosti Živim život bez nasilja. Otvoreni dio programa u Osijeku provodit će se 5. lipnja na Trgu Svetog Trojstva u Tvrđi. Radionicama, edukativnim programom i likovnim radionicama namijenjenima djeci isticat će se važnost života bez nasilja. Prema statistikama u slavonskim osnovnim školama najčešći oblik nasilja je verbalno nasilje i za njega odmah slijedi cyberbullying, to jest nasilje preko društvenih mreža. Kroz edukativne programe kod mladih će se osvijesti činjenica da su zlostavljači uvijek u manjini, te da većina, ako se pravilno postavi, može neutralizirati svaki pokušaj zlostavljanja. Istaknute veslačice Osječkog iktusa Sonja Kešerac i Maja Anić ostvarile su najbolji plasman, a to je A finale među hrvatskim reprezentativnim posadama koje su nastupile na Europskom prvenstvu održanom u Beogradu. Sonja Kešerac i Maja Anić do sad su već osvojile 3 brončane europske medalje u dvojcu bez kormilara, ali nakon jednogodišnje stanke od natjecateljskog veslanja na Beogradskom europskom prvenstvu, osnovni im je cilj bio ulazak u A finale. Iktusov ženski dvojac to je i uspio da bi u finalnoj utrci ostavio iza sebe samo posadu Njemačke te na kraju osvojio 5. mjesto. Iktusov muški reprezentativni četverac bez kormilara u sastavu Janjić, Kolobarić, Šajn i Vekić osvojio u Beogradu 10. mjesto. Pretežno sunčano i malo toplije vrijeme očekuje nas u utorak. Ujutro je u unutrašnjosti moguća kratkotrajna magla, a danju uz umjeren razvoj naoblaka samo ponegdje kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak. Vjetar većinom slab sjeverozapadnjak. Jutarnja temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 20 do 25, u Dalmaciji još malo primjerenija godišnjem dobu do 27 stupnjeva Celzijevih.